Pozdrav, Igor je. Ej, Igor je, bok, kako ti možemo uljepšati dan? Što bi ti slušao? E, Smile, može ona pjesma o lavovima. O lavovima? O kojim lavovima? Kakva pjesma? Ma nisam siguran, daj mi pomozi, pjesma o lavovima, nešto. A, misliš ono, Lion Sleeps Tonight, Wamba Weho, Wamba Weho in the Jungle, to? Ne, nije tam, nije. Oprost, čuo sam ja, ne znam točno naslov pjesme, znam da je o indijskom lavu. Ma, baš o indijskom lavu. Ne znam, Igor, oprosti. Nisam siguran uopće da u Indiji ima lavova, Igore. Ma ono ide nešto, indijski lav, ta na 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 na. Uuu, da, ček, nije valjda ovo. Samo malo da nađem, sekundu molim. Daj nađi, super, gdje smo. Ej, jesi tu, jer možda ova. Da, to je tam, bravo, te, hvala. Hvala ti, Igore, pozdrav, uljepšo si mi dan zovim. Love iz Indije, za Igora ide, pišem. Može, ajde, bok.